Za prve dvije najteže točke optužnica afere Agram oslobođeni su svi okrivljenici počevši s prvooptuženim Petrom Pripuzom. Oslobađajući se od optužbe... Sutkinja kaže da nije bilo pogodovanja Pripuzovoj tvrtki CIOS za zbrinjavanje otpada. Oni su, stoji u presudi, bili jedina opcija i moralo se ići u hitnu izravnu pogodbu jer se otpad naglo počeo gomilati na ulicama Zagreba. Teze USKOK-a kako se uopće nije radilo ni o kakvoj neočekivanoj situaciji, te da se trebao provesti postupak javnog natječaja na koji bi se mogli javiti i drugi ponuđači, a ne ovakav bez prethodne objave kojim se pogodovalo tvrtki Petra Pripuza CIOS-u koja je posao dobila, nisu osnovane. Prema optužnici, pokojni Milan Bandić i njegovi najbliži suradnici u gradu udružili su se kako bi udovoljili Pripuzu. Treba reći da prvo okrivljeni Petar Pripuz nije ništa ni od koga tražio, već se naprotiv podružnica Čistoća njemu, odnosno tvrtki Cezar, obratila s upitom da li bi njegova tvrtka bila zainteresirana riješiti nastali problem otpada. Pala je i financijski milijun eura teška točka. U zamjeni gradskog zemljišta sa zemljištem tvrtke Bramgrad, sutkinja tvrdi da nema ničeg spornog. USKOK je uspio dokazati tek nezakonita zapošljavanja, korištenje službenih vozila u privatno vrijeme i isplate dnevnica. Ukoliko nekog radnog mjesta nema, a želi se određenu osobu zaposliti, samo se izmijeni pravilnik kojim se to radno mjesto sistematizira. Točnije, izmisli ga se kroz takvu izmjenu pravilnika i sve je po zakonu. Dokaz su bile brojne tajne snimke telefonskih razgovora. Jedino postoji jedan problem koji Dijana Muhović iznosi Zdenku Antunoviću kada kaže: ne daj Bože da netko ide čačkati, nemam diplomu u kadrovskoj pa moram učiti kako bi sve ispite položila. Ali ipak je netko išao čačkati. USKOK. Krivima su proglašeni bivši čelni ljudi grada Zagreba, Miro Laco, Ivan Tolić, Miljenko Benko, Vidoje Bulum i Zdenko Antunović. Dobili su kazne zatvora od 7 do 14 mjeseci. Zbog korištenja službenih automobila u privatno vrijeme i isplate dnevnica, u zagrebački proračun moraju uplatiti od 300 eura do 2000 eura. USKOK-ovi tužitelji nisu zadovoljni. Smatramo da iz svih dokaza proizlazi jasnim da su ti okrivljenici također počinili kaznena djela kako je to USKOK i optužio, te da upravo su svojim radnjama pogodovali privatnom interesu na uštrb javne službe, te ćemo se naravno u tom dijelu i žaliti. To je sve, hvala vam. Odvjetnik prvooptuženog Petra Pripuza također nije zadovoljan. Smatramo da nije do ovog postupka ni trebalo doći. Sve ono što ste sad čuli od predsjednice vijeća o oslobađajućoj presudi, mi smo tvrdili od prvog dana. Ovaj postupak je očigledno bio politički motiviran, bez itijednog dokaza i nažalost potrošio je 8 godina svih naših života. Afera Agram počela je 2014. uhićenjem pokojnog gradonačelnika Milana Bandića i 15 suradnika. Do iznenade smrti u drugom mjesecu prošle godine Bandić je bio prvo optuženi u aferi Agram. Nakon toga se optužnica izmijenila i hrvatska javnost nikada neće dobiti odgovor bi li Bandić, da je ostao živ, danas na sudu bio proglašen krivim. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.